Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo iz današnje emisije. Pravo na život u zdravom okolišu jedno je od temeljnih prava čovjeka. Ipak, otpad je jedan od najvećih ekoloških problema današnjice. Neadekvatno postupanje s otpadom utječe na okoliš, zdravlje čovjeka i kvalitetu življenja. Pravilnim odlaganjem otpada i primjerenim odlaganjem svatko od nas može doprinijeti stvaranju čišćeg svijeta, svijeta po mjeri naše djece. Iako svatko od nas treba dati svoj doprinos odvajanju otpada, pogledajmo priču o projektu koji je krenuo upravo od djece, koja često više čuvaju naš planet nego mi sami. Čuvaj ovaj svijet, nema ih još 5, naziv je projekta kojeg provodi Splitska udruga za edukaciju građana, a usmjerena je na djecu vrtićke dobi. Jučer se u dječjem vrtiću Švrčo održala prva radionica o odvajanju otpada, prvenstveno papira i plastike, kako bi djeca naučila da otpad nije smeće te stvorila naviku sakupljanja, razvrstavanja i iskorištavanja otpada u vrtiću i u obitelji. Danas je uslijedila druga radionica i to u dječjem vrtiću Mimoza. U tom projektu isto planiramo oko 1000 naše djece u Splitu u vrtićima Cvita Mediterana educirati. Za djecu smo pripremili kratka zanimljiva videa koje nam je pripremilo Ministarstvo zaštite okoliša. Imamo njihovu dozvolu za ove edukacije. Nakon toga djeca praktički smeće odvajaju, odnosno otpad u žutu, plavu boju, ovisno gdje ide. Nakon toga imamo jedne bojanke za njih, zanimljivo. I na kraju doma nose nekakve male platnene vrećice ili nekakve male kemijske ili prospekte da bi roditelji dalje nastavili upozoravati i educirati. Jer evo, zapravo djeca su to koja najbolje upijaju novosti. Projektom će se obuhvatiti više od 1000 djece ili 48 odgojnih skupina, djece u dobi od 3. godine života do polaska u školu. Projekt će se provoditi do kraja godine, a očekuje se da će se postići motiviranost djece na odvajanje i recikliranje otpada. Projektom su iznimno zadovoljni i dječji vrtići, ali i djeca. Održivi razvoj, on je veoma važan i počinje već u predškolskom dobu upravo zato što ako su odrasli, mi svi odrasli, ako smo modeli ponašanja djetetu, dakle razvit ćemo sve ono što je potrebno za jednog kasnije pravog građanina koji će brigati o svom i gospodarskom i socijalno-društvenom i ekonomskom i ekološkom razvoju, dakle svijeta u kojem živi. Kako djeca reagiraju na cijeli projekt? Djeca su veoma zainteresirana, kod njih se potiče dakle njihova znatiželja. Isto tako se razvijaju razni misaoni procesi, konstruktivistički, a ujedno se razvija i njihova kreativnost. Vidimo da u svakoj skupini ima djece koja vrlo inovativno nalaze rješenja, pa je i to jedan od dobrih rezultata i dobrih nada za bolje budućnost svijeta u kojem živimo. Ovim projektom namjera je razvijanje ekološke svijesti i usmjeravanje na odgovorno ponašanje prema prirodi. Cilj je projekta osvijestiti sve naše građane. Znači, kao što sami znamo, moramo odvajati minimalno 50% otpada. Idemo naprijed, krenuli smo, dobili smo i zelene otoke po našim kotarima i mjesnim odborima. Krenuli smo to odvajanje, ali želimo ono što se kaže ubaciti u 5. brzinu. Evo, uz pomoć djece, odraslih, jednostavno što brže početi odvajati da dostignemo taj evropski prosjek. Kako djeca reagiraju? Djeca su jako radoznala, vesela, već me dočekaju s nekim pripremljenim radovima od nekih stvari koji su oporabili, tako da tu smo dosta zadovoljni i ne može biti bolje, uživamo u tome. Ipak, u projektu najviše uživaju djeca koja su danas izrečeno već dobro usvojili. Žuta kanta služi za plastiku, plava za papir, zelena za sve, a smeđa za otpad od hrane. Je li ti ili tvoja obitelj, je li pravilno odvajate otpad? Da. Voliš li razdvajati otpad? Da. Reci nam zašto recikliramo? Da bi grad bio čišći i da bi mogli imati kisika, a isto recikliramo zato što se te stvari mogu pretvoriti u nove stvari. Tina, zašto mi recikliramo otpad? Da grad ne bi grad imao tako puno
smeća po okolici, niko ne bi živio od tog smeća. Znači kad se isprazni ili boca ili papir, onda se to može odnijeti na recikliranje, jer recikliranje pomaže da zemlja ne bi šta više imala smeća. A reci ti nama, Andro, zašto mi odvajamo otpad? Zato što ako ne odvajamo otpad, onda će nam biti grad šporak. Cijeli projekt podržala je i Splitska čistoća, koja često ističe da je odvajanje otpada ponosan čin zaštite okoliša. Recikliranje, ponovna upotreba i smanjenje otpada započinju s odvajanjem i razumijevanjem, što znači odgovorno ponašanje prema otpadu i okolišu. Stoga ovaj projekt čistoći puno znači. Mi smo pokretač ovoga projekta zajedno sa gospodinom Hercegom iz Udruge za edukaciju građana UZEG. Obavili smo dosta edukacija po gradskim kotarevima, mjesnim odborima, sad su na redu dječji vrtići i škole. Na koji način čistoća inače radi na edukaciji građana, osim edukaciji putem tribina, okruglih stolova i predavanja? Pa inače dijelimo letke građanima, medijsko obraćanje javnosti i upiti privatno koji dođu od strane korisnika na mail čistoće. Što se tiče odvajanja otpada, je li se Splićanke i Splićani poboljšavaju, je li sve više i više razvrstavaju otpad ili je situacija loša? Pa blagi pomak postoji, međutim još je to daleko od onoga što bi trebalo biti. Još uvijek vlada, nažalost, nedisciplina odlaganja, tako da morat će se popraviti, jer u protivnom bojim se da će biti puno veća cijena odvoza obrade otpada sutra u Lećevici ako ne postignemo 50% odvajanja otpada sadašnjih količina. Da se pita djecu, već odavno bi se otpad odvajao u puno većem postotku, no zato će djeci i kroz ovaj projekt dijeliti male eko vrećice za kupovinu kako bi u svojim domovima pokazali roditeljima da se od malih nogu može utjecati na očuvanje okoliša. Svakoj skupini podijelit će se i komplet od 4 kantice kao igračke koje bi ih motivirale na odvajanje otpada. Povodom održavanja